Preporuke dječjih knjiga, dio prvi. Moje prve riječi i moje omiljene životinje dvije su knjige iz naklade Begen i sastoje se od 15 knjižica za učenje. Knjižice su savršene za male ručice, imaju zaobljene rubove, a stranice su debele i čvrste. Moje prve riječi sa stražnje strane imaju različite boje, a moje omiljene životinje su osmišljene kao puzle. Cijena knjige je 19 eura i 78 centi. Sljedeći naravno pinu u nakladi Planet Zoo. Imamo ovu malu vino, pa to je fino, koja potiče na razgovor o hrani i kušanje novih namirnica. Na kraju knjige je i recept za palačinkice, pa nakon čitanja možete ravno u kuhinju. Preporučeni uzrast je od 2 godine, a cijena je 10 eura i 49 centi. Veliki Pino ili Pino uči prve riječi je Dugopila Sarina najdraža knjiga, što se i vidi po naslovnici. Sve je pisano jednostavnim rječnikom, rečenice su kratke i na svakoj stranici su izdvojene glavne riječi i rad. Preporučeni uzrast je od 1 godine, a cijena je 17 eura i 92 centa. Gledaj kako rastem je knjiga koja se meni jako svidjela zbog raznih prozorčića, okretanja i izvlačenja. Zavač je Lucio, primjereni uzrast je od 2 godine, a cijena knjige je 11 eura i 95 centi. I posljednja za danas, moji prvi dinosauri u izdanju VBZ-a je knjiga koju si je Sara sama izabrala jer su sad dinosauri glavna zanimacija. Knjiga može pomoći u učenju brojeva do 5 i boja. Na lijevoj stranici su crteži i nazivi dinosaura, a na desnoj su pitanje i prozorčići s odgovorima. Knjiga namijenjena djeci do 2 godine, a cijena je 10 eura i 60 centi. Pišite mi u komentar želite li drugi dio i uživajte u čitanju.